Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli na Večernji TV. Pratite izborni program Večernjeg lista. Danas radimo sučeljavanje 6. izborne jedinice. S nama su kandidati za Hrvatski sabor. Gospodin Marko Primorac, HDZ. Dobar dan. Dobar dan. Ivan Račan, SDP. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Igor Peternel, Domovinski pokret. Dobar dan. Dan. Hvala na poziv. Gordan Bosanac, Možemo. Dobar dan. Dobar dan. Nikola Grmoja, Most. Dobar dan. Dobar dan. I Davor Nađi, Fokus. Dobar dan. Dobar dan. Pa evo, emisiju ćemo koncipirati u dva dijela. Dakle, prvi dio će biti vezan uz aktualna pitanja, a drugi dio, u drugom krugu ćemo po temama svako iznijeti svoj stav. Naravno, postoji mogućnost i replika, tako da očekujemo rasprave. Jučerašnja vijest dana. Počet ćemo sa njome. Dakle, nažalost, neredi na Poljudu. Predsjednik Milanović za to optužuje MUP, odnosno vrh Ministarstva unutarnjih poslova. Smatra da su se oni mogli izbjeći, odnosno svesti na minimum, jer je, citiram, politički vrh MUP-a bio najodgovorniji prema hrvatskim građanima i spremniji na djelovanje prema nasilnicima. Gospodine Primorac, je li to uistinu tako? Da li su se mogli takvi neredi spriječiti? Ja želim na početku reći da je svaki ovakav incident, ovakve vrste koji se dogodi, za najoštriju osudu. I mi u potpunosti podržavamo sve one koji smatraju da treba pronaći načine da se ovakvom ponašanju stane na kraj. Ja bih rekao da je do ovog incidenta došlo ne zbog nekakve sporadične situacije koja se dogodila taj dan ili u proteklih tjedan dana, nego zbog jedne atmosfere koja se općenito stvara u društvu već neko vrijeme. Mislim da kada govorimo općenito o sportu, Vlada je pokazala koliko cijeni sport i sa svim svojim ulaganjima i u sport i u sportsku infrastrukturu i u sportske događaje je nastojala osnažiti hrvatski sport i na neki način i sliku o hrvatskoga sporta u svijetu promicati u jednom svjetlom, optimističnom tonu. Na kraju krajeva to je nešto čime se svi zajedno ponosimo. Dakle, Hrvatska je brojem stanovnika mala država sa značajnim sportskim uspjesima i mislim da se svi možemo složiti oko toga kako je takve pozitivne primjere, a onda i u kulturu općenito bavljenja sportom potrebno promicati. Što se tiče ovakvih situacija, te situacije ne samo da su za najoštriju osudu, nego treba činiti zapravo sve, ne samo da se takve situacije spriječe, nego da se procesuiraju kazne, dakle najoštrijim kaznama, oni koji iniciraju ovakve situacije i koji su predvodnici takvih situacija i zbog kojih može doći do narušenog povjerenja na neki način svih onih koji žele sudjelovati u tim utakmicama kao gledatelji. Dakle, utakmice bi trebale sportski događaji biti događaji koji trebaju biti dostupni i maloj djeci i obiteljima, dakle roditeljima, a ne samo onima koji su, da tako kažem, zagriženi fanovi pojedinih klubova u nekakvoj tineđerskoj dobi ili tineđerskoj plus 10-15 godina, nego trebamo zapravo se truditi i djecu od najranije mladosti uključivati u sport i dovoditi ih na takve utakmice, a za to je potrebno steći naravno preduvjete upravo takvim sankcijama i kaznama za one koji čine situaciju i atmosferu na stadionima neprimjerenom. Da li je onda se moglo spriječiti takvi neredi, gospodine Račan? Je li to sociološki problem? Ima li nade za drugačiju budućnost? To nije problem koji je nastao u nedavnoj povijesti, to je problem koji traje već dugo. Mislim da samo dva rješenja, samo su dvije stvari moguće za napraviti i moraju se napraviti. Prvo je edukacija, mora se kroz obrazovni sustav raditi na građanskom odgoju. A drugi je, naprosto kazne moraju biti rigorozne. I to moraju biti efikasne, a ne da se to razvlači kroz naše pravosuđe po 15 godina dok dođemo do pravorijeka za incident koji se desio pred 15 godina. To su dva najefikasnija mehanizma. S time da moram reći da huliganstvo nema nikakve veze sa hrvatskim sportom. Nažalost, ima jednim dijelom veze sa nekim hrvatskim navikama i praksama koje sada traju već predugo. Da se malo dotaknemo i spomenuli smo predsjednika Milanovića koji najavljuje i potencijalno surađivanje sa svim političkim opcijama.
bez obzira dakle na ideološke stavove. Tu se u javnosti u kuloarima spominje i Domovinski pokret kao potencijalni partner nakon izbora. Planirate li nakon izbora, gospodine Peternel, surađivati po pitanju, znači s ljevicom, predvođenu predsjedniku? Pa ja ne znam koji dio tu nije već svima jasan, pa da to planiramo da ne bi zagovarali sve ove politike koje smo zagovarali svih ovih godina, to je četiri godine koliko Domovinski pokret postoji. Ne planiramo sa ljevicom, to bi bilo nepošteno prema biračima. Siguran sam da ni birači ljevice to ne bi htjeli. Razlikujemo se u viđenjima politike, razlikujemo se u svjetonazorskim politikama, u ideološkim politikama. Po meni je svaka politika se temelji na ideologiji i takva suradnja je potpuno nemoguća i neće se dogoditi. Znači, nakon izbora ne postoji mogućnost za koaliciju široku? Dakle, po vama? Tvrdim da ne postoji. Eto, jučer je i u našem studiju bio predsjednik Sabora Gordan Jandroković koji je poslao zanimljivu poruku desnim biračima da svaki koji je od centra na desno, a da nije dan glas, znači svaki glas koji je od centra na desno, a da nije dan HDZ-u, može dovesti ljevicu na vlast jer će DP i MOST neće moći formirati vladu, već će biti alat u rukama ljevice. Gospodine Grmoja, može li MOST biti alat u rukama ljevice? MOST nikad nije bio alat u ničijim rukama, to smo dokazali. Dakle, mogli smo biti u vladi, dizati četvrtkom ruke na vladi, petkom u Hrvatskom saboru, da nam je bilo do pozicija i da smo nečiji alat. To nismo napravili, tako da to odlučno odbacujemo. Ljevica je trenutno na vlasti u Hrvatskoj. Ovaj Plenkovićev briselski HDZ, to je stranka lijevog centra koja je u sve naše zakone implementirala rodnu ideologiju, omogućila, dakle, stvorila preduvjete za progon kršćana u Europi. I zanimljivo, komentiraju se sada ove izjave biskupa. Biskupi su pozvali, dakle, upozorili su na korupciju, upozorili su da se ne glasa za one koji provode rodnu ideologiju. To je zapravo poziv da se ne glasa za HDZ, koji je u koaliciji sa HNS-om, također liberalnom strankom, dakle, sa SDSS-om i ostalima. Tako da je jasno, dakle, da mi ljevicu trenutno imamo na vlasti putem Plenkovića i ovog odnarođenog HDZ-a. Tako da u tom smislu sasvim je jasno, a MOST sigurno takve politike neće provoditi i naše politike su jasne. Dakle, mi imamo situaciju, ja dolazim sad iz Karlovačke županije, nama je ušlo 96.000 ilegalnih migranata u Hrvatsku. Dakle, ja pozivam ovdje sve u studiju da to podijele sa 3.500, toliko iznosi broj ljudi koji čine jednu brigadu, dakle, na primjer, prvu gardijsku brigadu Tigrovi, i koliko je to brigada Hrvatske vojske ušlo na teritoriju Republike Hrvatske zahvaljujući toj politici otvorenih granica koju podupire evo i Možemo i ostali, dakle, koji ugrožavaju, dakle, i sigurnost hrvatskih građana, da ne govorimo o uvozu strane radne snage. Dakle, evo, tu je ministar Primorac, oni iseljavaju Hrvate izvan Hrvatske, uvoze stranu radnu snagu i time ugrožavaju, dakle, budućnost Hrvatske, hrvatski identitet, hrvatsku kulturu. I ko uvozi te ljude? Agencije za uvoz strane radne snage ukinule su kvote koje vode HDZ-ovci. Državni tajnik iz Ministarstva unutarnjih poslova Katić, Tomislav Karamarko, njegov sin koji ima agenciju. Dakle, to su politike koju provode HDZ-ovci. Pazite što su mi ljudi rekli na terenu u Karlovcu. Kaže, pozdravite ministra Primorca koji, dakle, nije svjestan u kakvim smo sigurnosnim problemima u Karlovačkoj županiji koja je pogođena ilegalnim migracijama i koji priča o tome kako su rasle plaće, rasle mirovine. I kaže, prodaje nam čovjek maglu, mi tu maglu ne želimo kupiti. Ja sam ponio ovdje, dakle, karlovačku maglu, kažu vratite to Primorcu, dakle, nećemo kupiti tu maglu koju nam prodaju HDZ-ovci, evo za vas ministre ovdje. Dakle, karlovačka magla, rekvizit sa terena. Što se događa? Mirovine, pazite, mirovine. Ja vas pitam, mogu li ljudi sa ovim mirovinama i plaćama živjeti u Hrvatskoj? Hoćete li odgovoriti na to pitanje? Hoću. Dakle, može li se s mirovinom ispod 600 eura živjeti u Hrvatskoj? Znate li kolika je inflacija?
Eurostat govori da je dakle 4,9% inflacija bila, to je najveća inflacija u Europskoj uniji. Kada smo vas upozoravali da ne srljate u euro, niste željeli slušati, imamo sad ovakvu situaciju. Dakle, ne samo zbog uvođenja eura, nego zbog zatvaranja, zbog lockdowna, zbog tiskanja novca. Dakle, vi ste omogućili ovo što se događa u Hrvatskoj, ljudima prodajete maglu, provodite lijeve globalističke politike i pazite, jedan Jandroković govori o tome da će MOST provoditi te lijeve politike. Pa provodi ih i provodi ih Jandroković, provodi ih Marko Primorac, provodi ih Plenković. Morat ću vas samo kratko prekinuti, da čujemo samo odgovor od ministra. A gledajte, ovo su u biti najobičnije političke floskule gospodina Grmoje. On kao prvo se predstavlja ovdje kao netko tko može decidirano pozicionirati pojedinu stranku na pojedinu listu, odnosno na pojedini segment političkog spektra. HDZ je stranka desnoga centra i sve ovo što gospodin Grmoja govori nema uopće nikakvog smisla. Osim toga, predstavlja se kao nekakav vox populi, čovjek koji hoda po terenu, pa svi hodamo po terenu i svi slušamo ljude i znamo što ljudi govore jako dobro. Nekakve podjele koje su se počele stvarati u društvu i krize na koje se pozivaju brojni predstavnici političkih stranaka, a jedna od njih je upravo i MOST, apsolutno ne postoje u društvu. Ovdje se nastoje fabricirati nekakve krize bez ikakve analize ekonomske, političke, bilo kakve, iznose se nekakve paušalne tvrdnje, ide se zapravo na one najniže, pod navodnicima, strasti, gdje se naravno ljude može pitati da li bi bili sretni s većom plaćom, ljudi kažu pa naravno da bi, da li ste zadovoljni sa mirovinom, pa naravno da nismo, da li možemo dalje porezno rasterećivati, pa naravno da bi trebali. To je, ja mislim da to hrvatski građani prepoznaju i da neće nasjedati na ovakve stvari. Pa ja bih volio vidjeti kada je gospodin Grmoja ili neko od njegove ekipe tamo sastavio jednu ili dvije tablice, nekakve pogledao, nekakve usporedbe, napravio bilo kakvu analizu. To su vam doista ono najprizemniji i najpaušalniji nekakvi sudovi i ocjene koje u potpunosti odbacuju i nemaju nikakvog smisla. Mi smo, naravno, ja ću vam sada sve reći. Naravno da postoji prostor za unapređenje i poboljšanje i svi bismo bili sretni da su mirovine još veće, da su plaće još veće, da su porezi još niži, da je javni dug još niži. Međutim, povijesni su zapravo rezultati koje smo mi ostvarili u proteklih nekoliko godina. Plaće su, prosječna plaća i prosječna mirovina povećane za preko 60%. Minimalna plaća je udvostručena. Javne financije su uredne. Morat ću vas malo prekinuti. Da čujemo gospodu koji još nisu, koji još nisu imali riječ. Ok, gospodin Bosanac, imamo li problema sa migrantskom politikom i sa migrantima? Pa prvo bi se osvrnuo na ovu zabavnu epizodu svađe MOST-a i HDZ-a. Ništa se mi ne sviđa. Naravno da se ne sviđate, jer treba mislim podsjetiti ljude da je MOST ne jednom, nego dva puta koalirao sa HDZ-om. Ja ne znam ko može vjerovati da neće i treći put. Jednom se može zabuniti, drugi put te mogu prevariti, ali treći put stvarno ne znam ko može više tu priču prihvatiti. Ali što se tiče migracija, ta tema je, ona se nekako nameće. Ona je u stvari jako dobro uvezena tema od europske desnice. To je jedan klasičan model gdje ljudi pokušavaju putem zastrašivanja, buđenja straha u biračima, misleći da će, kako probude strah kod birača, generirati sebi podršku. Znači, to se naprosto ne dešava, to smo vidjeli 2015. 2019. Ta tema se stalno provlači, a o tome možemo što i kako treba upravljati migracijama i itekako govoriti, jer mi znamo, naš stav je vrlo jasan. Ilegalni migranti nisu nikome dobrodošli. Ilegalan čovjek sam sebi nije dobrodošao. I neupitno je da ilegalne migracije su nešto protiv čega se svi moramo zalagati, uključujući i te ljude koji idu ilegalno. Ali gdje je ključ? Zašto nam se dešava ovaj priljev ilegalnih? Zato što ne postoje politike sigurnog ulaska u Europsku uniju. I te politike nisu sada predviđene ni novim paktom. Hrvatska ih počinje, pokušava sada raditi, ali potpuno, slažem se, nepripremljeno, sa uvozom strane radne snage na način da je sve propustila poslodavcima, izmaknula se iz toga, što onda dovodi da imamo nekontrolirani priljev ljudi, ali kada bi imali sigurne puteve, pa naravno da bi svaki čovjek koji bježi od rata, siromaštva, od bilo čega, išao sigurnim putem, kontroliranim putem u Europsku uniju. I to je cijela ta priča i ono što možemo učiniti je da ćemo imati dobro čuvanu našu granicu, da će ljudi sigurno moći dolaziti, nikakvu ksenofobiju nećemo potpirivati, nećemo generalizirati na pojedinačnim incidentima i nećemo ljudima buditi strah nego na. Samo da čujemo gospodina Peternela, javio se. Pa ovako, imam više replika. Prva replika na ministra. Dakle, prva stvar, ako krenemo od početka, je
vi ćete vjerojatno primijetiti da u ovim sučeljavanjima neće biti ni ministra Božinovića, ni ministra Beroša, prvog i drugog na listi. Prvog zato što je situacija s migrantima kritična i to vi vrlo dobro znate i čak niste vi iz HDZ-a to ni posebno demantirali. Zakon o nadzoru državne granice se nije provodio i ne provodi se. Ljudima je, pogotovo u onom području gdje migranti dolaze i gdje je ruta, jednostavno njihova imovina je vrlo često devastirana, njihova sigurnost je ugrožena i to je jasno i ljudi vam vrlo dobro i jasno kažu što misle o tome. Ministar Beroš također neće vjerojatno dolaziti na ta sučeljavanja jer znamo dobro u kakvom je stanju zdravstveni sustav Republike Hrvatske i kako on odgovara na potrebe građana ove zemlje za njihovim pravom na liječenje i na zdravlje. Vjerojatno u nekim drugim debatama će tu biti više prilike. A što se tiče gospodina Bosanca, vi uvijek govorite da je nešto za potrebe dnevne politike. Pa mislim, pa mi smo ovdje radi birača, mi moramo iznositi svoje stavove. Ako se krši zakon o nadzoru državne granice, mi smo dužni to reći. Pa nije to desna ili lijeva stvar, to je tema. To je tema kao i svaka druga tema. Ja, ili idemo u zonu bezakonja pa ćemo reći da je nešto što je ideološki u redu, to nećemo štititi zakona, nešto što je ideološki prihvatljivo, onda hoćemo. Mislim, to nije u redu. Ne, vrlo dobro smo mi to shvatili. Dakle, kad smo na temi migracije, ilegalna migracija ne, legalna migracija da. Ali ja bih vratio priču na ono, kad te migracije idu zapravo u dva smjera. Mene više zanimaju, dakle, povratak ljudi koji su otišli iz Hrvatske. Dakle, dok mi nismo potjerali 400.000 ljudi van iz Hrvatske, nije bilo potrebe zapravo za tim migrantima, jer je bilo zapravo situacija da su samo prolazili kroz Hrvatsku. Mi tada u tom trenutku neki ozbiljan problem, izuzev toga što očito nismo znali zaštititi granicu, nismo imali. Dakle, mi trebamo popraviti i pravnu državu, i ekonomiju, i zdravstveni sustav, i mirovinski sustav. Dakle, da se ljudi koji su iselili iz Hrvatske u zadnja dva desetljeća, da se ti ljudi vrate nazad. Dakle, mi recimo primjerice u gradovima kojima upravljamo Samobor, Sveta Nedjelja, Dugo Selo i slično. Mi to tamo već postižemo. Dakle, nama broj ljudi raste, ljudi se vraćaju iz inozemstva. Imamo migracije čak i stranaca sa zapada da dolaze kod nas raditi. Dakle, već na nekim mikroprimjerima to postoji. Nažalost, država to ne radi. Ja sam uvjeren da ovdje tu ima nekih dobrih ideja sa kojima bi se to moglo nekim, da to kažem tako, razumnim pristupom postići, ali HDZ je dakle već 8 godina na vlasti i nema nikakvog pomaka. I sad da će oni reći, evo sad baš iduće 4 godine ćemo mi to popraviti, pa neće, nisu 8, neće niti još u 4. Gospodine Grmoja, dakle, kada netko onako birokratskim govorom pokušava na temelju ljepljenja etiketa izbjeći raspravu o stvarnim životnim problemima hrvatskih građana, građani to prepoznaju. Narod je svjestan da ne može sa ovim plaćama, sa ovim mirovinama živjeti. To nije moje razmišljanje. Ja vama prenosim ono što mi ljudi govore. I ako vi toga niste svjesni, tek tada smo u problemu. Ako je netko ministar financija Republike Hrvatske i nije svjestan kakvim životom žive hrvatski građani i njegov narod, taj čovjek sigurno ne može ponuditi rješenje za izlazak iz te situacije. Mi nudimo konkretna rješenja, predstavili smo program. Gospodine Bosanac, vi kažete vi ćete osigurati siguran put za ilegalne migrante. Nema sigurnog puta. Te ljude nitko ne želi više. Znači, zemlje zapadne Europe suočavaju se s no-go zonama gdje ne može ući ni policija, pa ni vojska. Vi govorite, to su modeli okupatori. Vi govorite, mi imamo zamjenu stanovništva. To je sasvim nešto drugo. 98.000, gospodine Bosanac, vi govorite o 98.000 ljudi koji su u prošloj godini ilegalno ušli u Hrvatsku, zatražili azil prema Dublinskom sporazumu. Mi te ljude koji ne žele ni biti u Hrvatskoj moramo ili primiti ili za njih plaćati glavarinu od 20.000 eura. Izračunajte o kakvoj se cifri radi godišnje. Dakle, vi uopće niste, znači, ili niste upoznati, vi niste upoznati s problemom, pričate fake news, pričate siguran put. Dakle, ilegalne migracije, stop, vaša politika ista kao politika HDZ-a, dakle, stop ilegalnim migracijama,
Dakle, vojska na kritične točke na državnu granicu, štititi... Ne bi nas u cijelu granicu štititi, gospodine, za sada nervozni ste. Dakle, takav vam pristup neće pomoći. Ja govorim o konkretnim prijedlozima. Vi pričate o floskulama, dakle, otvorene granice, visoke socijalne naknade, takva politika će uništiti, dakle, i takvu vam politiku. Niti lijevo biračko tijelo ne podržava. Budite toga svjesni. Ljudi žele sačuvati svoje plaće, ljudi žele sačuvati svoje poslove, ljudi žele sačuvati hrvatski identitet i hrvatski jezik, neovisno na kojem dijelu spektra se oni nalazili. A ovo što vi kažete, ne ilegalnim migracijama, jasno, tu je nulta stopa tolerancije. Kažete da legalnim migracijama. Legalne migracije ne mogu biti na ovakav način definirane. Kaže britanski premijer Rishi Sunak, ne zanima me ni Evropska povelja o ljudskim pravima, čak i kada govorimo o legalnim migracijama, ako je ugrožena Velika Britanija. Dakle, govori onima koji iz Ruande dolaze u Veliku Britaniju. Koje je porijeklo tog britanskog premijera? Nevažno je koje je porijeklo. Nevažno je koje je porijeklo. Dakle, on je svjestan, da ne kontrolira... Ja mislim da mi možemo napustiti studiju. Ne moramo govoriti. Očito je gospodin Grmoja je moderator, pa može on. Ovo je ključ za raspravu. To vam je najbolji dokaz da se tu ne radi o ksenofobiji, nego da britanski premijer... Premijera govori o zaštiti poslova i plaća britanskih državljana. Gospodine Grmoja, molim vas. Mogu li ja reći nekoliko riječi o migracijama? Ništa nisam još o migracijama rekao, to bih baš volio. Može, samo da čujemo gospodina Račana, prvi se javio. Hvala vam lijepo. Ja ću probati biti kratak, za razliku od kolega. Što se ilegalnih migracija tiče, hrvatske granice su granice Europske unije. Mi govorimo o granici prema tri države koje nisu članice Europske unije i to je granica koja se ilegalno prelazi. Dakle, nije samo hrvatski problem, to je europski problem. I tu se radi o banalnoj činjenici da ova hrvatska vlada koja se predstavlja kao vrlo utjecajna u Europi ne može riješiti taj problem koji Hrvatska ima. Što se tiče legalnih migracija, tu je Hrvatska potpuno zakazala jer je prepustila legalnu migraciju potpuno tržištu i modernim trgovcima robljem 21. stoljeća. Ljudima koji uvoze radnu snagu. I šta se dešava? Dešava se da se dramatično ruši cijena rada u Hrvatskoj. Da ljudi koji dolaze vamo čak ne žele ovdje niti ostati. Oni tu vide samo kao stepenicu za korak dalje. Sve se ruši u Hrvatskoj, oni se ne integriraju ovdje, oni ne uče hrvatski jezik, što smo svi svjesni. Srećemo te ljude. U Zagrebu uče. Ok. I ono što ćemo mi napraviti minimalno kao jedan korak, kao korektiv je da u proces izdavanja radnih dozvola moraju biti uključeni i neki drugi socijalni faktori, u ovom slučaju sindikati. To je jedan korak koji može pomoći u tom problemu u sljedećem razdoblju. Da se točno znati koliko se radnih dozvola izdaje i u kojim branšama i za koje potrebe. Pa drago mi je da ipak ima malo i dijela konstruktivne rasprave gdje ljudi imaju određene ideje, pa makar se slagali sa njima ili ne, da nismo na ovako razini paušalnih nekakvih ocjena. Ne? Što se tiče migracija, svi su ih podijelili na ove legalne i ilegalne, pa ću ja isto nastaviti u tom tonu. Što se tiče legalnih migracija, prva zabluda da je netko otjerao nekakve ljude iz Hrvatske. Ja mislim da je to teza također koja je na razini floskule koja se provlači već neko vrijeme u Hrvatskoj, kako bi se opet tu stvorila nekakva fama ili nekakva atmosfera katastrofe. Otjerali su ih uvjeti života u Hrvatskoj. Ne. Da je bilo koja stranka bila na vlasti kada smo ušli u Europsku uniju, uz onakve uvjete kako je ostavila prethodna vlada, otišli bi još više ljudi bilo. 400.000 ljudi nije floskula, ministre. Dozvolite da ja kažem. Hrvatska je trenutno u takvoj poziciji da joj BDP per capita dostiže prosjek Europske unije. Ovo sad ne govorim kako bi potrošio vrijeme i iznio nekakve brojeve, nego su empirijska istraživanja pokazala da kada se dostigne razina od recimo 80%, taj trend iseljavanja iz država koje su novo pridošle u Europsku uniju se zaustavlja i čak dapače preokreće. I mi u Hrvatskoj imamo sve više ljudi koji se vraćaju. To su znanstvena utemeljena istraživanja i podaci koji u potpunosti stoje. Što se tiče zaštite hrvatske granice, to je posao hrvatske policije i preko 6.500 policajaca, dakle svaki treći policajac je zadužen za čuvanje granice, radi na tim poslovima. Hrvatska ima najdužu kopnenu granicu Europske unije, vanjsku trenutno, i od otprilike 11.000 ljudi koji su općenito u Europi zaduženi za taj posao, 6.500 ih je u Hrvatskoj. Što se tiče našeg tržišta rada,
Naravno da trebamo brinuti o tome da se migracijama, odnosno stranim radnicima, ne mijenja identitet Republike Hrvatske, ne mijenja naša kultura, ne mijenja naš jezik, ne mijenjaju nekakva identitetska pitanja i na tome treba raditi, tu treba sigurno precizirati jasnije tu politiku. A što se tiče ciljane politike imigracije, odnosno useljavanja, tu se u potpunosti zalažemo za povratak naših iseljenika, ne samo onih koji su nedavno otišli od prije par godina, nego koji su davno otišli, primjerice, u Latinsku Ameriku. I tu je konkretno Ministarstvo financija jako aktivno sa američkom, dakle Inter-American Development Bank, bankom koja se bavi razvojem Latinske Amerike i Kariba, gdje smo razvili jedan instrument, facility, gdje ćemo kroz 5 godina, kroz različite programe edukacija, uspostavljena programa cjeloživotne nastave i tako dalje, raditi upravo sa tim ljudima koji su, a njih je otprilike oko 500.000 hrvatskih iseljenika, u državama koji imaju BDP per capita niži od Republike Hrvatske trenutno i koji bi vrlo rado došli u Republiku Hrvatsku. Dakle, ciljana politika svakako. Što se tiče vojske, mislim, što? Očekujemo da vojska dođe na granice i da puca po ljudima ili što da radi? To je posao prije svega policije. Dobro, gospodin Nađi, samo da nije računati. Dakle, što se tiče uvjeta zbog kojih su ljudi iseljavali, nije to samo do ekonomskih uvjeta. Ja sam pripadnik te generacije, dakle imam 34 godine, cijeli niz mojih kolega iz vremena srednje škole, fakulteta iselio i ti ljudi u trenutku iseljenja su zapravo imali dobre poslove. Znači imali su dobre poslove, radili su, ali jednostavno nisu mogli trpiti nepravdu, nisu mogli trpiti korupciju, nisu mogli trpiti to da ne možeš dobiti u javnom zdravstvu termin za pregled bez neke veze u razumnom periodu, da ne možeš dobiti posao ili neki natječaj bez da imaš stranačku iskaznicu. Jednostavno to nisu mogli trpiti. I ljudi su otišli u zemlje u kojima se to ne događa ili u puno manjoj mjeri nego kod nas. Nažalost, od kada su ti ljudi otišli, stvari se nisu popravile. Dapače, kliže u sve gorem smjeru. I zato je HDZ doprinio tome da te ljude potjerao van. To se mora priznati, zato se njih mora promijeniti da bi se mogli stvoriti uvjeti da se te ljudi vrate. Dakle, njih se treba maknuti s vlasti i treba krenuti popravljati stvari da bi se te ljudi mogli... Ma to su najobičnije floskule. Jedini čovjek ovdje koji govori samo u floskulama, to je ministar Primorac. Zato ste vi maglu donijeli u Bosni. Pa donio sam maglu jer prodajete maglu. Pa ljudi se ne žele baviti poštenim politikom jer vi i takvi kao vi lupate s pločicama po Saboru, nosite maglu, printate majice i radite cirkus od svih institucija. Ovo je nevjerojatno. Dakle, čovjek koji sjedi u vladi, jeste li izvadili potvrdu nekažnjava kad ste predavali listu HDZ-a u DIP-u, jel jeste predali uz liste HDZ-a možda tu potvrdu. Dakle, vi koji ste promijenili 30 ministara zbog korupcije, dakle koji ste u stotine korupcijskih skandala i afera, pričate da ljudi, stranka kojoj ste vi na listi, i pričate o tome da ljudi odlaze iz Hrvatske jer je oporba lupkala, pazite, pločicama, što je normalno u svakom parlamentu u svijetu. Pa jeste li vi kad gledali sjednicu britanskog parlamenta ili bilo kojeg parlamenta u svijetu? Evo, ja sam dakle, razgovarao sa ljudima, dakle, kao i vi, i rekli su da se neće uključiti u politiku pošteni, vrijedni ljudi, fakultetski obrazovani intelektualci, jer govore da je cirkus u Saboru. Znači, ministar ne želi dopustiti, jako je nervozan, jer je razvan u ovom sučeljavanju u potpunosti. Ma da pa će, dakle, samo dajte. Ovako, sad ste razotkriveni u potpunosti. Imam jedno pitanje za vas. Dakle, vi niste član HDZ-a. Kažete da je slanje vojske na državnu granicu nekakav bezvezan prijedlog. To je inicirala Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica koju je HDZ podržao, i na njenu inicijativu je izmijenjen zakon o državnoj granici da se vojska može poslati na granicu. Ja ne znam je li vi podržavate politike HDZ-a ili je HDZ promijenio međuvremenu politike i došao na ove pozicije od Možemo. Moguće da je to razlog, dakle moguće da to nema veze s vama, nego samo s promjenom politike HDZ-a. Dakle, zakon o državnoj granici predviđa slanje vojske na granicu. Ako govorimo o sredstvima prinude koje ima hrvatska policija, kako policija može zaustaviti nekoga kada prelazi granicu? Policija također može pucati. Dakle, to su neke jeftine floskule ljevičarskih aktivista koje, nažalost, koristi HDZ-u ministar. Imate li kako bi ljudi, gospodine Bosanac, mogli bolje živjeti u ovoj zemlji? Samo oko tog
30-godišnjeg sna povratka dijaspore koji sanjaju HDZ-ove vlade i druge desne vlade često vole to o tome i opcije vole o tome govoriti, vidimo da se on 30 godina nije desio. Pokušane su različite metode privlačenja, različite subvencije, obećanja. Ništa. Povratak je u stvari vrlo, vrlo simboličan. Ono što je zanimljivo, ako pogledate, mi smo evo napravili, što nije možda za ljevicu uobičajeno, ali napravili smo izbornu listu za 11. izbornu jedinicu, gdje su nam na listi upravo ljudi koji su otišli i vratili bi se samo pod jednim uvjetom, to da HDZ ode s vlasti. Oni su samo, možemo reći da sad to floskula, ali oni jesu neka simbolična, da vas vidu kamere. Oni jesu neka simbolična slika zašto ljudi odlaze iz ove zemlje. Pa ja znam neke koji kažu, joj da Bože, se vratio u ovu zemlju ako zna... Ili će ovi mi nešto... Da bi se vratio u ovu zemlju ako zna da će mu Turudić biti taj koji će voditi ili neće voditi. Pa niko normalan se neće vratiti niti s desnice, niti s ljevice, jer je to stvar zdravog grada. Gospodin Račan, pa gospodin Peternel, morat ćemo završiti za ovu zemlju, jer imamo ih još. Izvolite, gospodine Račan. Još malo. Svaka priča o povratku bilo koga koji je otišao iz Hrvatske, bilo u daljnjoj ili bližoj povijesti, je potpuno promašena i ne vodi nikuda. To na razini promotivnih kampanja, marketinga se ne može riješiti i ne može se promijeniti. Da bi se ljudi vratili u Hrvatsku, oni koji su otišli, i da bi u Hrvatskoj dobili ljude, ne samo one koji će raditi za minimalnu plaću, nego da bi do Hrvatske dobili ljude koji su zainteresirani doći na dobro plaćene poslove. Hrvatska se mora dramatično promijeniti. Mora završiti ovo o čemu je govorio i kolega Nađi. Toliko široko raširena korupcija, klijentelizam, gdje ljudi tražu pišljivu vezu za vađenje krvi u bolnici. To do te razine ide. Nema problema. Moramo graditi drugačije društvo. Ne može pravosuđe ovako dugo rješavati, tako dugo rješavati predmete gdje nema rješenja. Mora zdravstvo bolje funkcionirati. Obrazovni sustav mora biti daleko bolji. Zašto bi se neko vraćao u Hrvatsku kada vidi da će ovdje učiti informatiku na razini 90. godina prošlog stoljeća? Nema smisla. Dakle, sva priča o tome je čisti marketing, prazna floskula, tu se slažem sa kolegom Bosancem, koju desne vlade o tome vole pričati. I jedina politika povratka je popraviti ovu zemlju, tako da ljudi se zaista žele vratiti, žele ovdje živjeti, a onda neće htjeti odavdje niti odlaziti. Gospodin Peternel, pa, ovime ćete završiti sa temom, imat ćete prilike na kraju. Da, ukoliko ja postane saborski zastupnik, sasvim sigurno će ta demografska politika biti jedna od ključnih politika o kojima će se govoriti. Ono što je tu bitno je da mi moramo shvatiti da ljudi, prvo moramo... Ako hoćemo uopće razgovarati o povratku ljudi koji su otišli, a otišli su naši najvrijedniji ljudi, mi moramo prvo zaustaviti nove odlaske. To je nekako logično. A ako idemo prema tome, onda moramo, nije tu potrebno izmišljati neku veliku znanost. Zna se kako se rad ulaže u mjere, na primjer populacijske mjere. Mjere za imati više djece. To znači ne ukinuti mjeru roditelj odgojiti. Ili... Evo, bilo je dobrih mjera u vrijeme Račanove vlade. Mjera za znanstvene novake, rješavanje njihove stambenog pitanja. Takve mjere treba uvoditi u buduće. Mnogo mladih ljudi, današnjih doktora znanosti, u vrijeme zbog te mjere ostalo u zemlji. Treba svakom djetetu omogućiti upis u dječji vrtić, a ne da roditelji se boje ići na drugo ili na treće dijete zbog toga što nisu sigurni hoće li uopće moći upisati dijete u vrtić ili će morati ili će praktički propasti jer manje zarađuju u vrijeme porodiljnog dopusta, a onda moraju još dijete slati u vrtić po komercijalnim cijenama. Dakle, to su neke mjere kojima, a da ne govorimo da država može svojim financijskom politikom i poreznom politikom osigurati i da na tržištu jednostavno mlade obitelji mogu barem konkurirati za kupnju stana na kredit, pošto sada ne mogu s obzirom na cijene kvadrata i koje su u odnosu prema rati kredita takve da komercijalne banke praktički više ne odobravaju mladim obiteljima kredite za stanove. Dakle, puno je mjera kojima možemo razgovarati, u kojima u ozbiljnom društvu treba razgovarati, u kojima trebamo u iduće 4 godine razgovarati kako bi se ovo društvo spasilo od potpune propasti. Gospodin Grmoja, prvo pa... Dakle, što se tiče demografske obnove, jedina smo politička opcija koja je tu predstavila cjelokupnu demografsku strategiju obnove Hrvatske s konkretnim mjerama.
Dakle, i rješavanje stambenog pitanja da se 20.000 nekretnina u državnom vlasništvu proda i da se na takav način pokuša riješiti dio problema stambenog zbrinjavanja naših mladih i naših obitelji. Zatim državni zajam, to je po uzoru na Mađarsku gdje imamo državni zajam za rješavanje stambenog pitanja i ovisno o tome koliko imate djece za 20% vam se taj umanjuje državni zajam koji ste od države dobili. Jedinstveni dječji doplatak, ovaj sustav poreznih olakšica, dakle ide u korist oni koji imaju veća primanja, dakle svako dijete vrijedi isto i na takav način treba ići sa tim demografskim mjerama. Besplatan vrtić, ali nije to samo priča, dakle mi to primjenjujemo u Sinju. Evo kaže, nađi u njihovim gradovima je najniži porez. U Sinju je također porez na dohodak 18%, dakle građani imaju veće plaće zbog toga, ali najsnažnije demografske mjere u državi. Besplatan vrtić, dakle odgojiteljice imaju najveće plaće u zemlji. Svi studenti, pazite ovo, imaju stipendiju, dakle neovisno kakav si student imaš stipendiju osim ako ne izgubiš godinu, dakle moraš proći barem godinu i položiti ispite. Dakle, imaju riješen prijevoz do mjesta studiranja. Dakle, niz mjera, naravno i sami umirovljenici. I zato ja kad kažem i pitam ministra kako on misli da je moguće živjeti sa ovim plaćama, sa ovim mirovinama, on kaže to su sve floskule. Ne, mi nudimo konkretna rješenja i ne samo da ih nudimo, nego ta rješenja koja nudimo primjenjujemo tamo gdje smo na vlasti. I ja mislim da se zapravo sada ovdje pokazala jedna stvar. Dolazi četvrti s liste HDZ-a, oni se boje sučeljavanja. Plenković bježi od sučeljavanja. Božinović bježi od sučeljavanja. Pošalju čovjeka koji se loše snađe ovdje. Dakle, čovjek je solidan ministar financija, izgubi se tu. I dakle, ja mislim da su građani svjesni da ovaj HDZ ni sam ne vjeruje u svoje rezultate jer ni sam ne želi doći na sučeljavanje, dakle pošalju nekoga ko nije u HDZ-u, ko je četvrti na listi i onda se čovjek ne snađe ovdje. Meni je sad to krivo, ja bih volio da mogu parirati, dakle da mogu se sučeliti s ministrom, dakle Božinovićem ili s premijerom, ali ljudi bježe, sakrivaju se iza Milanovića. Dajte da točno, čujemo ministra. Točno. Ja vjerujem da građani su uspjeli prepoznati da je gospodin Grmoja na jednoj višoj intelektualnoj razini od mene i da nema smisla da se on sa mnom sučeljava. Jer on ono što je sposoban, on je sposoban pakirati ove maglu teglice i na temelju takvih stvari zapravo intelektualnu razinu jer prodajete ljudima pokazivati, to pokazivati da je to sve što oni znaju raditi. Ne? A mislim da to nije dobro u politici i mislim da je to, ja ne znam, to je počelo unazad možda 10 godina kada je u Saboru, kad pratite recimo tu političku komunikaciju, postao to bolji političar, što je bolje smislio nekakvu frazu, neku floskulu, nekoga uvrijedio, neki vic ispričao, došao sa nekakvim buhačima tamo i tako dalje. Ja mislim da je to loše i da to treba u Hrvatskoj mijenjati i da zbog toga, a znam jer kako ljudi drugi razgovaraju sa svojim kolegama, suradnicima na svojim razinama, ja komuniciram recimo sa ljudima koji rade na fakultetima, sa profesorima i koji kažu da, skloni smo lijevo ili desnoj opciju, meni su dragi i lijevi i desni i sve, dakle koje god intelektualac i misle da može promijeniti državu na bolje, da pače je dobro došao, ja bih volio da se uključi u politiku. Ali kažu, Marko, meni tamo nije mjesto, jel? Tamo se događaju ružne stvari, tamo te zalijevaju blatom, tamo su puštaju kroz medije nekakve teze koje ne stoje, uvlačete u svoje blato i glib. Dakle, to je nešto zbog čega ljudi se ne uključuju u politiku i to je dugoročno loše. Ja mislim da takve stvari moramo mijenjati, a ovo tu su zapravo nekakvi pokušaji da to ostane zapravo u tom ambijentu u kojem se gospoda koje su intelektualno nadmoćni, kao poput Grmoje, najbolje snalaze u tim maglama, u tim bočicama, flašicama i tako dalje. Tako da mislim da to nije dobro. Podaci. Što se tiče demografije i općenito teme koja je bila zapravo ključna, mislim da bi se trebali tu više fokusirati na nju i na mlade, sviđa mi se što se zapravo pokazalo da sve stranke su prepoznale ovo kao problem i prema svemu onome što sam čuo do sada, zapravo sva su rješenja manje ili više konstruktivna. Jel? Dakle, nema tu nekakvih previše neslaganja, treba poticati mlade, treba poticati obitelji, treba poticati pronatalitetnu politiku. Ja mislim da je ključni problem u Hrvatskoj trenutno demografija, to uopće nema dileme. I smatram da je ključni način rješavanja demografskog pitanja gospodarska politika. I tu uopće isto nema dileme. Vi možete imati, možemo to podijeliti recimo na dva nekakva segmenta, jako dobru pronatalitetnu politiku i osigurati mladima i vrtiće i škole i stanovanje i sve što im treba. Dakle, to je nešto što svi podupiremo. Ali ako ti ljudi nakon toga odu negdje van, odu u Njemačku, odu u bilo koju drugu državu, a borili smo se za priključivanje Europskoj uniji i za slobodu kretanja i radne snage između ostaloga, barem dio nas većina, ja vjerujem,
tu onda imate zapravo situaciju da imate samo još dodatan trošak. Jel? Dakle, država još više ljudi, u još više ljudi ulaže, školuje ih i tako dalje, a oni postanu strana radna snaga. Mi se zalažemo i na razini Europske unije osvještavamo taj problem kroz različite forume i formate, ali sam siguran da kada gospodarska politika bude takva, a ona trenutno ima mogućnost takva postati, dakle, ulaskom i u eurozonu i u šengenski prostor i ostvarivanjem niza rezultata, podizanjem BDP-a, podizanjem plaća, standarda životnog, a vi kada dignete plaću, mislim, ljudi de facto odlaze zbog plaće uglavnom. Kada minimalna plaća bude na razini 1250 eura, što smo mi zacrtali u svome programu, onda će se i ostale plaće uskladiti i kada ne bude toliki diferencijal između plaća koju netko može ostvariti u inozemstvu, ljudi će ostajati ovdje. I onda se isplati ulagati, naravno, i u sve ovom ostalo, odnosno te mjere onda dobivaju još veći smisao. Hrvatska doista u sljedećem desetljeću ima mogućnost postati, kada govorimo barem o ovom dijelu Europe, i financijsko, i digitalno, i prometno, i energetsko čvorište, i to i ostvarujemo. Dakle, ulazak u eurozonu i u šengenski prostor nisu nekakvi krajnji ciljevi, to su de facto preduvjeti bili da se ostvare snažni investicijski ciklus i da se podigne razina gospodarskog rasta. I mi smo tu apsolutno uspješni. Vi kada gledate naše ekonomske pokazatelje, naš BDP raste 5 puta brže od prosjeka Europske unije. Samo da čujemo gospodina Nađa. Kad govorimo o demografskim mjerama, dakle, dok svi drugi imaju demografske mjere, mi imamo rezultate. Stranka Fokus je u 6 gradova i općina na vlasti i od kad smo tamo na vlasti, u tim gradovima i općinama u svima je pozitivna demografska slika. Dugo Selo primjerice čak ima i pozitivnu sliku u pogledu broja novorođenih, što je u Hrvatskoj rijetkost. To je rezultat, dakle, i demografskih mjera, ali i ovog što je ministar rekao, a to je dobrih ekonomskih politika. Dakle, mi jesmo smanjili poreze na najnižu razinu, ali isto tako smo privukli i privatne investicije. Dakle, evo, jedna mala općina Križ, koja ima 8000 stanovnika, trenutno ima oko 150 milijuna eura privatnih investicija. Dakle, gradovi po 100.000 ljudi se ne mogu podičiti sa takvim brojkama i naravno da će tamo biti dobrih radnih mjesta i naravno da će ljudi tamo htjeti živjeti i da ljudi iz te općine neće odlaziti. Dakle, mi tu rezultate već imamo. Međutim, sa druge strane, evo, gospodin Primorac, on nije bio tad ministar, ali znamo da, ne znam, mislim da to bilo negdje otprilike 2019. godine, u Svetoj Nedjelji je bilo tada u poduzeću Rimac automobili, koji je danas Bugatti Rimac, jedan sastanak HDZ-ove vlade i bila su tamo gospoda iz Porschea, Hyundai-a, dakle, ostali, koji su zapravo jasno rekli kakvi se gospodarski uvjeti trebaju stvoriti, pravni okvir i ostalo, porezni okvir, da bi te kompanije došle investirati u Hrvatsku. Dakle, mi smo kroz to mogli generirati nove desetke tisuća radnih mjesta. Dakle, to su ozbiljne investicije. Govorimo o silnim milijardama investicija. Vidimo do danas od toga ništa. Dakle, to pokazuje koliko je stvarno ozbiljnost HDZ-ove vlade da nešto po tom pitanju napravi. Dakle, niti na jedan način ne rješavaju taj problem i nama ništa ne znači ako ministar kaže treba se to riješiti jačanjem ekonomije, ako to ostane samo na riječima. Ostaje samo na riječima. Gledajte, to nije. Dakle, ne može ekonomija biti samo EU fondu. Ovo što je ministar rekao, mislim, to je zanimljivo. Da se događaju odlasci kao posljedica ulaska u Europsku uniju, pa to smo znali. Dakle, mi kad smo ulazili u Europsku uniju, mi smo znali gdje ulazimo. Mi smo znali da Europska unija nije smišljena zato da bi blagajnica iz Konzuma otišla raditi u Portugal, nego zato da bi liječnika kojeg je naše društvo školovalo nekakvih možda 8, 4, 12, 17, 20 godina do specijalističkog ispita, da bi ga onda do njegove mirovine koristila i odvela bogatija društva. Mi smo znali koji je to koncept. I mi smo u to ušli relativno nespremni. Zbog bivših vlada. Možemo ih analizirati sve. Naše gospodarstvo, naša socijalna prava, naša financijska moć običnih građana, mladih ljudi nije bila na visini da može parirati, niti malo da može parirati. Dakle, vi to zagovarate izlazak iz Europske unije? Ne, ja ne zagovaram izlazak iz Europske unije. Ja samo kažem da ulazak, a pogotovo ova priča sa eurom, nije bila dobro pripremljena. Pa dobro, ovdje taj ulazak ima ima oni svoje neke benefite, ali pazite, ne možete uspoređivati benefite s tim ako izgubite najkvalitetnije stanovništvo. Ako ste izgubili najkvalitetnije stanovništvo, ako ste praktički generacije koje su završile najbolje fakultete otišle u inozemstvo i tamo su povele svoje obitelji i ostaće tamo do 65. 70. godine, onda vam nijedan benefit ne može to zamijeniti. Gospodine, samo da čujemo gospodina Grbina. Dakle, ovo sam želio reći. Dakle, mislim da
dakle, ministar uopće nije svjestan problema u kojima se nalazi Hrvatska. Dakle, mi sada ovisimo o europskim fondovima. Dakle, ovisimo o turizmu, ne daj Bože da se neka incident dogodi. Dakle, mi od industrije gotovo nemamo ništa, 7% je pad industrijske proizvodnje. I kada slušate što je ministar ovdje rekao, svatko je predložio nekakav prijedlog, dakle, konkretno što bi napravio, ministar praktički nije rekao ništa, trebamo ojačati našu ekonomiju, to su ono floskule bez ikakvih konkretnih mjera. Dakle, jasno. Pa imate konkretne mjere naše, i od djece u dječjem vrtiću, svakome djece. Ministar, nemojte biti nervozni, pustite da dođe. Dakle, niste uopće, dakle, pričate o tome kako je netko nekulturan, ovakav, onakav, jedini ste nekulturni vi. Dakle, radi se o tome da treba... Ne, pa ministar je rekao blato, ja ne znam ko se nabacuje blatom, dakle, govorimo o činjenicama. Nasli, prepoznali ste se ugovorili. Ne, pa vi ste pričali o tome, dakle, nisam se ja prepoznao. Ja vas nisam ništa prepoznao. Dakle, porezno rasterećenje, smanjenje poreza na dohodak na 15% kako bi rasle plaće, mirovine, dakle, gledamo inflaciju, moraju se uskladiti sa inflacijom i ne možete vi nakon 8 godina što ste vodili Hrvatsku govoriti da to prepoznajete kao problem. Ne možete vi, nakon što ste u zadnjoj godini svog mandata donijeli demografsku strategiju, govoriti da je demografija problem broj jedan. Dakle, gdje ste bili, ministre? Gdje je bila ova vlada? Gdje ste bili ovo cijelo vrijeme? Ja sam bio na fakultetu ekonomskom. Da, bili ste na ekonomskom fakultetu, ali ste ušli u politiku i branite sada politike koje su dovele do iseljavanja Hrvata. Sjedim s čovjekom sinoć u kafiću u Čepinu. Kaže, ne želim se vratiti u Hrvatsku, imam u Njemačkoj plaću 2000 eura. Ja kao zaštitar, bio sam zaštitar u Hrvatskoj, ne mogu od zaštitarske plaće živjeti. Dakle, doživio je i životni brodolom, razvod braka zbog financijskih problema i svega ostalog. I onda ministar kaže, problem je dakle što oporba lupka pločicama ili problem je što netko upozorava na HDZ-ove korupcijske afere. A nije problem dakle sav taj kriminal, pa ostalom vi imate ministra, evo vi ste čovjek od brojki. Imate izvješće Europskog parlamenta koji kaže da godišnje zbog korupcije gubimo negdje oko 10 milijardi eura. To je procjena Europskog parlamenta. To je bilo još 2016. Sad je to gore s Plenkovićevom vladom, to je eksplodiralo. Dakle, pazite vi, 10 milijardi eura. Koliko je to Peljeških mostova? Znači, mogli smo ih napraviti još. Dakle, koliko je to, evo, našem umirovljeniku? Dakle, mogli smo dati svakom umirovljeniku u Hrvatskoj, dakle, godišnje smo mogli dati 6000 eura. Svakom umirovljeniku, godišnje u Hrvatskoj. Dajte samo da... Dakle, pazite koje su to cifre. Vi kažete, što nema nikakve... A tema? Tema je gospodarstvo, iseljavanje ljudi, demografija, gospodine Račan, i vi se malo gubite. Evo, očito gospodin Grmoja, on je moderator, on zna koja je tema. Hvala, gospodin Grmoja, su svi neprijatelji. Niste mi vi neprijatelji, nego vam želim pomoć da se ne... Možemo? Može riječ. Samo da se dotaknemo još jedne stvari koje se nismo dotaknuli, dakle cijene i nakon uvođenja eura. Vladajući tvrde da je sve, da su cijene stabilne, da znači nisu rasle. S druge strane, oporba napominje da nikad nije bilo skuplje živjeti. Ministre, što je istina? Ma nije, ne znam ko je rekao da nisu rasle. Pa ako je inflacija 4%, onda znači da cijene rastu 4%. Da su stabilne. Pa ne, znači da rastu 4%, pa to niko ne osporava. Ali kada pokušavamo objasniti razloge, onda se javljaju oni koji očito to ne razumiju, pa smatraju da su to ne znam kakvi razlozi. Ja bih mogao o tome govoriti sad satima, jel? Međutim, evo, probat ću nekako to sažeti s obzirom da nas ima više i da neki se već javljaju da nisu dobili riječ. Općenito je inflacija fenomen do kojeg dolazi ako oni koji kupuju su spremni prihvatiti nekakve cijene koje se nude na tržištu. Oni su to spremni prihvatiti što je veća potražnja za nekim dobrima koja su oskudna. Jel? Dakle, imate ograničenu ponudu, potražnja je velika. U Hrvatskoj imamo gospodarski rast koji je među najvećima u Europskoj uniji, u eurozoni svakako. I ako je taj rast 5 puta veći od prosjeka Europske unije, a taj rast je dominantno zbog naše strukture BDP-a potaknut potrošnjom kućanstava i investicijama, onda to znači da se tu stvara nekakva potražnja, odnosno potrošnja koja generira potražnju i prihvaća te cijene koje su na tržištu sve veće i veće. Zbog toga što je ponuda oskudna, zbog toga te cijene rastu. I gledajte, niko tu ne pokušava ništa zamaskirati. Ja ne znam zašto se pokušava na taj način
stvoriti nekakav narativ. Pa nismo mi sretni što nema više ulagača u Hrvatsku. Jel? Dakle, imate primjere. Ali ste zaslužili. Samo malo. Imate dobre primjere tamo u Osijeku, ljudi koji dobro rade i sada ja ne nabrajam te sve investicije. Mislim da, nema ni potrebe. Mislim da je otprilike 50% okay, privatnih investicija u gradovima kojima upravlja Fokus. Sve, izvadite statistiku. Čestitam vam. Evo, čestitam. Bravo. Hvala. Dakle, ne znam zašto se ono, nema potrebe da razgovaramo tako da se nešto kao tu pokušava zamagliti ili bilo što drugo. Isto tako i gospodarski rast. Pa naravno da bismo bili sretni da nam je veći dio gospodarskog rasta dolazi od izvoza, da imamo bolju proizvodnju. Pa to uopće nije sporno, pa ne znam, ne moramo sad to otkrivati kao nekakvu toplu vodu. Evo, ja ću vam to reći, bez problema. Mi ćemo se truditi, naravno, u narednom mandatu da povećamo i produktivnost, da povećamo učinkovitost, da radimo još dodatna porezna rasterećenja, da radimo još dodatno na privlačenju investicija. Hrvatskoj nedostaje, recimo, snažniji angažman gospodarske diplomacije. Nedostaje nam, recimo, meni se svidjela ta agencija za investicije i konkurentnost. Mislim da je radila dobar posao. U nekom trenutku je evo to donesena odluka da se praktički prikloni, odnosno uklopi u Ministarstvo vanjskih poslova. Nama je u tim diplomatsko-konzularnim predstavništvima potrebni su mladi ljudi, mladi ekonomisti koji će na neki način promovirati Hrvatsku ne kao samo turističku destinaciju, nego i ulagačku destinaciju. Dakle, ima još puno posla pred nama. Ja nisam rekao da smo mi sve završili i da smo zadovoljni da je sve u redu. I gospodin Grmoja, da sad ne ispadne ovo nekako ono, debata između njega i mene. Pa ja nisam rekao da je dobro da su plaće ovakve kakve jesu i da smo mi zadovoljni sa mirovinama i da je sve super. Pa mi upravo u programu imamo i povećanje plaća i povećanje mirovina. Ali ono što sam nazvao populističkim, a to doista je da bilo koga, ne u Hrvatskoj, bilo gdje odete u Njemačku i pitate jeste zadovoljni s plaćom, jer bi htjeli veću plaću, ljudi će reći pa da, pa naravno da bismo htjeli. Pa jel teško živite sa svojom? Pa je, pa naravno da teško živimo. Gospodin, a to mislim da nije dobro, to ljude, to nije ni konstruktivno, ni dobro. Mislim, ako mogu sam vam par riječi, ovo stvarno, bili se u odlasku, zvuči kao ono jedno dobro predavanje na sveučilištu gdje i predajete. Tako to i treba biti. Ali postoji jedan reality check, ono check stvarnosti, a to je kad svi mi i naši sugrađani i sugrađanke odu u dućan i vide što i koliko mogu kupiti sada i što i koliko su mogli kupiti prije 5 godina. I ta realnost je brutalna. Tako da u sva ova predavanja koja vi ovdje držite, ljudi na kraju dođu na kasu i moraju provući karticu ako još uopće mogu provući ako nešto na njoj imaju. A da ću vam samo, i jučer smo čuli tu vijest da smo i dalje šampion u inflaciji. Pa da ste smanjili porez na dohodak, mogli bi više. O, tu sam vas čekao, sad ću vam ajde, to reći. Dajte. Samo jedna stvar, kako je HDZ, na primjer, dizao cijene i pumpao inflaciju? Sa jednom potpuno promašenom politikom koju ste sada i vi priznali i sad i HDZ je pred kraj mandata priznao, to je politika APN-a i zaduživanja mladih obitelji da idu kod banaka dizati ogromne kredite koje kao država subvencionira da bi si kupili, da bi si riješili stambeno pitanje, što je dovelo do eksplozije cijene stanova i naravno to onda povuče i dalje više i druge cijene. To je samo jedan od primjera, nemam sad vremena za detalje. I to je ono što ćemo mi odmah stati na kraj sad. To su te inflatorne politike koje HDZ je radio, pa, a nije i znao. Pa dobar dan, malo vam je trebalo vremena da ga ukinete. Druga stvar bi samo oko energetike, nećemo imati vremena. To, ta priča da je HDZ izgubio ono kontrolu nad energetskim sektorom, da mi više nismo energetski neovisni, da smo morali ogromne subvencije stavljati u energetiku, umjesto da smo razvijali građansku energetiku, da ljudi mogu proizvoditi svoju struju, 8 godina nisu bili to u stanju. I zadnja riječ, moramo porezu i prirezu, jer to mi je stvarno šećer, evo može biti i za kraj. HDZ često govori, a i kolega Nađi zna zamjeriti, da mi u Zagrebu jedini nismo snizili, odnosno ukrinuli prirez i ostali su sva jednaka davanja. Da, mi to nismo učinili, smo jasno rekli zašto to ne činimo. Nismo to učinili zato kako bi držali cijene komunalnih i javnih usluga priuštivim za sve građane i građane. Zato će sad žičara biti pogledajte, samo da govorite još jednu rečenicu. Jeste se čuli sa gradonačelnikom Karlovca? Jeste se čuli sa gradonačelnikom Zaprčića? Svi redom su digli komunalne usluge. I što ste napravili ljudima u tim gradovima? Malo ste im ubacili love na tom poreznoj prevari krajem godine 50 eura mjesečno da bi mjesečno više novaca izvukli kroz poskupljenje usluga. I vi mislite da to ljudi ne vide. Samo ali priča vam se kraj. Ovo što gospodin Bosanac priča je totalno netočno. Dakle, oni nisu, vi ste ostavili, znači vratili ste taj prirez. Da, nismo spavljali. Ali ja sam razgovarao i sa gospodinom Bakićem, vašim stručnjakom za financije. Razgovarao sam i sa prethodnim takozvanim ministrom financija u Bandićevom vrijeme, gospodinom Kojićem. Dakle, niste imali ni jedan razlog da to učinite, zato što većinu vaših proračunskih davanja vi obavljate iz europskih fondova. Dakle, sve ono što je Kojić gradio iz proračuna nekada, vi radite iz
iz europskih fondova. Pa ne možete iz fondova subvencionirati vodu. Pa gospodin Bakić je meni za skupštinskom govornicom priznao da taj novac ostaje. I da taj novac, vrlo dobro ja razumijem. Ne. Dakle, logika, svako razumije, svako od nas to razumije, da ako imate, da, za razliku od bivših proračuna, ako sada gradite većinu stvari iz europskih fondova, da vam ostaju neki novci. Taj novac je ostao da bi imali najjeftinije vrtiće, da bi imali besplatan prijevoz, da bi imali... Jasno je da je HDZ zapravo novcem ili potezima jedinica lokalne samouprave želio napraviti nešto dobro za sebe i kao HDZ daje nešto građanima, a morali su lokalni čelnici donijeti takve odluke. Ali ovo što govori gospodin Bosanac nije točno, jer u ekonomiji, dakle, nula poreza znači nula prihoda u proračunu, ali 100 poreza ne znači 100 prihoda u proračunu. Gdje se to pokazalo? Upravo u Sinju ima rast prihoda, dakle, sa nižom stopom poreza na dohodak. Dakle, potpuno ste u krivu, provodite potpuno krivu politiku i građanima Zagreba ste, bez obzira što se radi o jednoj Dudi varalici Plenkovićeve vlade, ste vi svojim potezom trebali omogućiti veće plaće. Napravili ste loš potez, dakle ja želim ovdje biti realan i govoriti o činjenicama, to je činjenica. Dakle, ima novca i bilo bi novca i Zagreb ima novca. Isto tako vama, gospodine Nađi. Nemojte se previše hvaliti uspjesima jedinica lokalne samouprave u okruženju Zagreba. Znamo zašto je tako, znamo zašto je rast takav, to svi ovdje zbog u studiju znaju. Znači, i toga da ljudi jednostavno ne mogu riješiti stambeno pitanje, obavljaju usluge u gradu Zagrebu, a žive tamo. Dakle, to su činjenice i ja volim govoriti o činjenicama. Dakle, ja nikad ne prodajem maglu. Isto tako, kada govorite o tome da su investicije, svi znamo da je većina investicija Rimac, jel tako, tih 50% koji ste rekli. Ma, velika većina. Dakle, tako da kada pričamo, ja želim, zato sam rekao ministru, ja ne pričam paušalno, ja pričam o pokazateljima, brojkama, realnim stvarima koje se ne događaju na terenu. Ja nisam ekonomski stručnjak, ali mogu shvatiti ove nekakve osnovne stvari kako funkcionira ekonomija i dakle, ovo je kriva potpuno politika. Vi ste morali uočiti... Ne, to je politika koja je ostavila niske cijene, vi ste morali u ovoj situaciji ovakvog rasta cijena omogućiti veće plaće ljudima koji žive u Zagrebu. To ste morali napraviti. Ja moram odgovoriti na ove stvari. Znači, prvo moram naglasiti, gradovi kojima upravlja Fokus stvarno imaju najniži porez na dohodak, jer nismo smanjili samo nižu stopu, nego i višu stopu. Ali vama zapravo treba jedna poduka iz toga kako se financiraju javne usluge. Naime, recimo, Samobor nije baš malen grad, ima više manje sve funkcije koje ima i grad Zagreb, osim što je grad Zagreb ujedno i županija. Pa dobiva i puno veći kolač financijski, jer se u Zagrebačkoj županiji novac raspodjeljuje između županije i grada. Ovdje ide sve u proračun grada. Što se tiče bolnice i sličnih stvari, izuzev jedne, dakle, to se sve financira sa državne razine, gdje i građani gradova kojima Fokus upravlja uplaćuju to u državni proračun, ali građani grada Zagreba, uključujući i mene koji ovdje živim, imam bolnicu na 5 do 10 minuta. Građanin Križa, koji nije baš na ulazu u Zagreb, nego ima otprilike u istoj poziciji koji Karlovac, samo na puno lošem položaju. Dakle, oni su puno nepovoljnijem položaju, a svejedno su uspjeli privući 150 milijuna eura investicija u Križ. Rimac je otprilike 300 milijuna, u Samoboru imate još 150 milijuna, sada da ne nabrajam još desetke i stotine milijuna u Zeleni, Pirovcu, Dugom selu i tako. Znači, dosta tako ima investicija. Tako da, nemojte zabuniti se ako ne znate vi kako točno se novac raspodjeljuje unutar realnog sve sektora. Sve što sam rekao stoji. Pa jesam, dakle, da. imamo sve iste troškove, dakle, koje imaju i svi drugi gradovi, imamo. Financiramo zapravo usluge koje su bliže građanima drugih gradova, uključujući mene, jer ja živim u Zagrebu, jel? Tako da tu smo mi ti koji smo u nepovoljnoj poziciji. Da se razumijemo, grad Zagreb, većina institucija državnih je u gradu Zagrebu. Dakle, ti ljudi koji rade u tim institucijama, njihove plaće uglavnom dolaze kroz PDV u državnu blagajnu,
onda idu na njihov račun jer oni žive u Zagrebu i kroz porez na dohodak idu u blagajnu grada Zagreba, jel' tako? Mislim, onda, pa kako se to onda mjere? Imamo izvrsne rezultate, a sad ću vam reći i ovo. Dakle, isto kao što sam rekao, da je vaša prednost... Ali imat ćete prilike... Ma moram, jedna rečenica. Isto kao što je vaša prednost, blizina grada Zagreba, tako i prednost Mire Bulja, i to isto tako treba reći, to je realnost, problem cijene nekretnina u gradu Splitu, blizina Sinja, dakle, i samoga Splita i činjenica da se sve više ljudi doseljava u Sinj iz tog razloga. Dakle, ja sam, gospodine Nađi, nije ovo, znači vi ste sad u nekoj propagandi da gurate, dakle, samo gradove gdje je fokus na vlasti. Ja želim objektivno sagledati sve činjenice i govoriti objektivno o ekonomskim i gospodarskim pokazateljima. Samo da čujemo još gospodina Račana i onda primakli smo se kraju, dobit ćete svako od vas završnu riječ. Izvolite, gospodine Račan, vi... Pa ja odgovor sam, prvo na ovo. Ja sam se zapravo javio za tu završnu riječ, jer sam shvatio da smo na kraju. Ok. Onda ajmo krenuti od početka. Ja sam imao nekakav doživljaj da smo mi u parlamentarnim izborima, koji su državni izbori, a sada je tu krenulo neko prepucavanje između lokalnih politika. Dakle, lokalni... upleteno je to, da. Ja, važno je to. Ajmo onda čuti gospodina Peternela, završna riječ. Pa završno mogu samo reći da ove sve debate su vrlo korisne za birače, općenito za građane i za demokraciju, ali ja vjerujem da su se građani već prije u mandatu odlučili otprilike za koga će glasati. Ono što mi moramo i dalje činiti je to je da građane ne iznevjerimo, da za ono za što su glasali da to dobiju, da svako točno kaže s kim misli ili ne misli ići, i da se tu otprilike ne zna. Ja još jedan put tumačim, i to posebno gospodinu Grmoji, s obzirom da su oni forsirali priču o ideološkom moratoriju, ja mislim da ne vjerujem osobno u priče o ideološkom moratoriju. Smatram da se svaka vlada mora temeljiti na ideologiji. Mi ćemo zagovarati ono što već jesmo, a to je da gdje smo mi, tu nema ni Milorada Pupovca, ni financiranja Novosti, ni koje kakvih knjiga. Mali Plenković. Gledajte, ja ne mogu sad govoriti koga ima ili nema, ali mogu govoriti ono što je naša svjetonazorska ideološka. Plenković nije ideološka tema. On je možda provedbena tema, ali nije ideološka, on je politička. Hoću reći, dakle, birači otprilike znaju gdje su s nama. Kod nas, tamo gdje mi jesmo, tamo je HOS-ov pozdrav dozvoljen, tamo se poštuje sloboda govora, tamo će se sasvim sigurno ići u ozbiljnu reviziju kompletnog zdravstvenog sustava, s obzirom da je neodrživ, to je jedan dio našeg programa, tamo će se provoditi demografske mjere o kojima sam govorio, u kojem našem programu itekako piše, i tamo će se tražiti jedno novo društvo, društvo u kojem se ne toleriraju ove osvajački pohodi migranata neprovođenjem nadzora državne granice i gdje se potpuno strateški upravlja resursima u smislu kvota za ulazak stranih radnika i sprječava zamjena stanovništva. Gospodine Račan. Daću nekoliko naglaska iz našeg programa što ćemo provesti u sljedećem mandatu. Što se tiče mirovina, u mandatu, do kraja mandata dovest ćemo ih na 750 eura jednostavnim usklađenjem sa plaćama i novim izračunom. Pokrenut ćemo novu politiku stanovanja gdje ćemo izdvajanjem od 1% proračuna u 5 godina izgraditi oko 15.000 novih stanova i početi graditi novi stambeni fond koji će ljudima omogućiti da napokon žive po nekim normalnim cijenama. Što se tiče gospodarstva, samo ću nekoliko mjera navesti. Jedna je ukidanje poreza na dobit za reinvestiranu dobit.
smanjivanje poreza na dobit za povećanje plaća, a u javnom sektoru pravedna raspodjela plaća gdje moraju biti nagrađeni oni koji rade teške, komplicirane poslove i koji vrlo lagano mogu otići na bolje plaćeno mjesto u inozemstvu. Ukoliko u Hrvatskoj neće biti promjene, onda Hrvatskoj prijeti situacija da kroz neko duže vrijeme u njoj ostanu samo stari i nemoćni, imigranti i oni sa iskaznicom HDZ-a. Hvala. Hvala. Gospodine Grmar. Ja ću završiti u pozitivnom tonu. Evo, želim dakle, ministru i svima koji će biti na listi HDZ-a da budu konstruktivna oporba, dakle vladi koju će voditi MOST. A što se tiče ovoga što govori gospodin Peternel, hoće li se gospodine Peternel omogućiti homoseksualcima da posvajaju djecu, valjda to je vaša politika koju ste se, za koju ste se vi zalagali, nešto ste se i vi promijenili. Možemo sa to. Podržalo 70%. I kad vam gospođa Markić Hrvatske odgovori sutra, hoće vam biti neugodno, Mare? Ne, meni neće. Hoće vam biti neugodno? Neće meni biti neugodno, ima vaše izjave. Ne, ne, hoće li vam biti neugodno kada vam gospođa Markić odgovori? O čemu je tu bila riječ? Meni neće biti. Okay. Ja sam gledao, dakle, nemojte biti nervozni, pustite da dovršim. Pa sami ste me prozvali, prozovete me, dobijete direkt i onda se sada ne, ne, pa vrlo rado meni ste, dali ste mi priliku da odgovorim. Trebate birati bitke, gospodine Peternel. Ajde, hoćemo odgovoriti. Hoćemo odgovoriti. Dakle, ovako ovo želim reći. Dakle, što se tiče politika koje će provoditi MOST, one su jasne. MOST je čvrst, MOST je jasan u svojim stavovima. Dakle, neće se u Hrvatskoj nametati nikakve globalističke lijeve politike, neće se nametati nikakva rodna ideologija i vokluđaštvo, neće biti roditelj jedan, roditelj dva, nego otac i majka. Postoje samo dva spola, to su politike i vrijednosti koje MOST zagovara i te politike. Na te politike i vrijednosti nećemo dati. Nismo kao ovi konvertiti koji se mijenjaju od danas do sutra. Danas jedno, sutra drugo, ovisno o koristi. To smo pokazali. Isto tako, jedini smo... Koji jeste bili na Trnjanskim kresovima? Jeste bili u Brezovici? Što vam je rekla, što je Marija Selak Raspudić jučer izjavljivala o bizmu? Pa kako vas nije neugodno? Pa koji je uopće interes... Koji je, gospodine Grmoja, interes građana da MOST bude u Hrvatskom saboru? Koji je interes, gospodine Grmoja, da građana dva puta ste dovodili na vlast HDZ, želite sad dovesti na vlast Zorana Milanovića? Gospodine Peternel, gospodine Grmoja! Sram bi vas trebalo biti uopće da možete... Je li na Ibleru evidenciji još uvijek Peternel u članstvu SDP-a? Ali to me zanima, dakle, jel još uvijek... Pa bolje bi bilo da je moja nego tamo gdje je Marija Selak Raspudić. Marija Selak Raspudić je gospodine, za vas avion u svakom pogledu. Sram vas može biti. Molim vas, završite. U svakom pogledu. Što građani imaju od toga da vi budete u Hrvatskom saboru? Dakle, ja vas pitam što... Dakle, odgovorite ovdje ljudima što građani imaju od toga da vi budete u Hrvatskom saboru. Mi smo dokazali, u ostalom, ja sam sudjelovao u razotkrivanju afere Prizacen, gdje se nalazi vaš sponzor. Pavao Vujnovac i naš sponsor. Molim vas, završite. Za ovo ćete odgovarati s obzirom da on nije naš sponsor. Guraju vas dakle meni i povezati. I vi dobro znate da on nije naš sponsor. Ali to je vaš modus operandi u politici. Pri kraju smo. Ja sam apsolutno miran. Naravno da sam. Moje ponašanje i vaše ponašanje pokazuje. Ne, ne, niste. Molim vas, gospodo, molim vas. Dajte malo riječ drugima, gospodine Nađi. Pa evo, ja bih iskoristio ovu zadnjih par rečenica da pozovem ljude da izađu na izbore, da biraju one koji imaju rezultate, da pogledaju programe. Dakle, mi ćemo smanjiti porez na dohodak na 10% jedinstvenu stopu, ukinut ćemo porez na kupnju prve nekretnine, krenut ćemo graditi energane na otpad. Mi smo još jedina zemlja u EU, ako se ne varam, koja to nema. Generalno se moramo više pozabaviti energetikom, pa i solari i hidroelektrane. Trebamo krenuti u smjeru reformiranja, nastaviti reformu mirovinskog sustava kroz jačanje drugog stupa kako bi zapravo napravili
dugoročnu veću održivost, iako već je sada to na klimavim nogama što se tiče mirovinskih sustava. I sigurno se planiramo usredotočiti i na porezno i u pogledu trošarina tamo gdje je to moguće rasterećenje što se tiče režija, goriva, javnog prijevoza. Ministre. Da, ne znam što bi vam rekao nakon ovoga svega što smo čuli u studiju. S jedne strane mi je drago, znate, da ljudi još jednom vide o čemu sam govorio u prethodnim minutama i da unatoč tome što se mladim, pametnim, stručnim ljudima, intelektualcima na ovakav način politika može samo zgaditi, a to je upravo na korist onima koji su trenutno u političkoj areni, kojima nije stalo do toga da dođe neko kvalitetan i stručan ko bi zapravo rastavio te njihove teze na proste čimbenike i pojasnio da se radi o najobičnijim floskulama. Ja bih poručio tim građanima da svejedno pronađu snage i da budu odgovorni i da se uključuju u političke procese. Ne moraju se učlanjivati u stranke ako to nužno ne žele, ali da budu aktivni sudionici debata, da sudjeluju sa svojim stručnim i znanstvenim radovima. Gledajte, ja razgovaram doista sa ljudima, svakodnevno pitaju me kako to da si još uvijek tu, pa do kada planiraš ostati tu, pa što tebi to sve treba. Ljudi pišu stručne i znanstvene radove, čak se boje napisati nekakav rad koji ima bilo kakve političke konotacije da ih ne bi neko opleo iz neke političke stranke, provlačio po novinama i tako. To nije dobro. I to moramo, to je odgovornost svih nas da to mijenjamo i da njegujemo jednu puno blažu, kulturniju klimu i općenito razinu političkog razgovora, da ti ljudi kojima nije stalo do toga i koji imaju što za ponuditi zapravo se priključe i donesu nešto dobro. Što se tiče programa, složio bih se sa gospodinom Nađijem da treba ovdje prezentirati neka postignuća. Mi imamo pregršt tih postignuća u proteklih de facto 8 godina, pa ću ja samo podsjetiti kako je kroz krize, a bile su doista značajne i nizale su se od COVID pandemije, potresa, poplava, inflatornih pritisaka, krize uzrokovane praktički agresijom ruskom na Ukrajinu, pa onda posljedično porastom cijena energenata, suočavali smo se sa izazovima s kakvima se nismo suočavali u novijoj hrvatskoj povijesti. I nismo samo prošli kroz te krize uspješno, nego smo prošli i izašli ekonomski osnaženi. Nama je i prosječna mirovina i prosječna plaća su rasle za preko 60%, minimalnu plaću smo udvostručili, izgradili smo LNG terminal na otoku Krku, imali smo brojne investicije u prometnu infrastrukturu, od Pelješkog mosta, koridora 5C, probijanje druge cijevi tunela Učka. Uskoro ćemo autocestom do Siska spojiti i Banovinu u mrežu hrvatskih autocesta. Kada dođu Rafali, imat ćemo i najmodernije ratno zrakoplovstvo u ovom dijelu Europe. I ostvarili smo uz to i brojna strateška postignuća. Dakle, Hrvatska je ušla i u eurozonu i u šengenski prostor od 1. siječnja prošle godine. Priključili smo se i Europskom stabilizacijskom mehanizmu. Pregovori i razgovori sa OECD-om teku jednim dobrim smjerom. I to su činjenice koje će donijeti dugoročne koristi Republici Hrvatskoj. Što se tiče pogleda u budućnost, naravno ovdje nije naš posao završio. Ovo je de facto su preduvjeti za snažniji i kvalitetniji gospodarski i ekonomski rast, a on je definitivno preduvjet svih ostalih pozitivnih procesa koji će se odvijati u narednom razdoblju. Mi ćemo povećavati i dalje minimalnu plaću, dakle minimalna plaća će do kraja mandata biti minimalno 1250 eura. Nastojat ćemo stvoriti preduvjete da i prosječna plaća dođe do razine od minimalno 1600 eura. Mirovine ćemo povećati za 30% u četverogodišnjem mandatu i one će biti minimalno 750 eura prosječno, dakle to je otprilike na ovim razinama koje se spominju. I ja ću samo reći još da smo, dakle imamo svakako ambiciju i povećati kreditni rejting koji će biti na povijesno visokim razinama, to je dakle sa onim predznakom A. Dovršit ćemo, odnosno udvostručiti kapacitet LNG terminala na Krku sa 3,1 na 6,1 milijardu kubičnih metara godišnje. Dovršit ćemo pregovore i pristupiti OECD-u i nastaviti sa politikom poreznog rasterećenja, raditi sve ono što smo zapravo činili sve ovo vrijeme. Pokazali smo kako znamo u ključnim povijesnim trenucima prepoznati potrebe hrvatskog naroda i pokazali smo da smo spremni za sve izazove i pritom smo bili korak ispred svih. Pozivam sve da zajedno gradimo još bolju i uspješniju Hrvatsku. Već smo predugo. Ok, hvala vam. Gospodine Bosanac. Probat ću kratko i probat ću s dobrim vijestima za kraj. Prvo samo moram reći da sve ovo što smo sada čuli
Pozvat ću samo građane da se sjete kako je to otići danas u dućan i što mogu kupiti. Da se sjete kako je to kada idu kod doktora i kada čekaju na neki pregled. Ili ću ih pozvati da se sjete kako je to voditi neki postupak pred hrvatskim pravosuđem i to je nasljedstvo HDZ-a. Ali dobra vijest je da smo još 12 dana do kraja ove agonije koju je HDZ gurnuo našu zemlju. Znači izbori su 17.4. Ja bih isto pozvao ljude da stvarno izađu na izbore. Sada je jasno ko dan da postoji ono dovoljno ljudi u ovoj zemlji da se smijeni HDZ. I isto bih tako htio reći, uvjeren sam da postoji dovoljno ljudi da napravimo čvrstu i stabilnu vladu nakon tih izbora, da ona bude od centra prema lijevo, da ne budu ove desne vlade koje vidite kako se svađaju ovdje u studiju, kako bi ta vlada uopće izgledala. Znači, nema. Telegram vam dorosio. Uglavnom, pogledajte kako bi ta vlada uopće izgledala ako se već ovdje svađaju i da ta čvrsta i stabilna vlada, znači smijeniti HDZ i imati stabilnu vladu, da napokon krenemo i zamislimo Hrvatsku kako možemo i volimo, u kako bi mogli voljeli živjeti. Ok, ovime smo stigli do kraja. Gospodo, hvala vam još jednom na dolasku. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji. Do idućeg digitalnog susreta. Doviđenja.